Dobro jutro. Danas sadimo lignje punjene povrćem i pancetom. Za to nam je potrebno. Lignje, komorač, tost, luk, mrkva, češnjak, krančica ružmarina, kukuruz iz konzerve, majčina dušica i dalmatinska panceta. Povrće smo oprali i očistili, mrkvu smo naribali, a luk, pancetu, komorač i krakove lignje smo nasjeckali. Sada u tavu iznad vatre, na ugljeno ulje, dodamo luk, pancetu, komorač, krakove liganja, također dodamo i naribanu mrkvu, preko svega protisnemo češnjak, sastojke posolimo, začinimo majčinom dušicom, promiješamo, u tavu također odmah dodamo i grančicu ružmarina da sve zajedno još bolje aromatiziramo i na laganoj vati pržimo dok sastojci ne omekšaju. I nakon 4-5 minuta iz tave izvadimo grančicu ružmarina, ugasimo vatru, sastojke premjestimo u zdjelu. U zdjelu dodamo odsjeđeni kukuruz iz konzerve. Kriškama tosta prvo odrežemo vanjski dio, tako da ostane samo središnji bijeli, i njega narežemo na kockice. Kockice tosta također dodamo u zdjelu. Sve zajedno prelijemo sa malo maslinovog ulja. Začinimo sa malo svježeg bijelog papra. Izmiješamo. I stavimo na stranu da se sastojci prožmu. Zatim rashlađenom smjesom punimo lignje. Lignje punimo do 2/3, jer će se tokom pečenja skupiti, pa da ne bi iscurio nadjev. Višak nadjeva sa otvora skinemo, čačkalicom zatvorimo otvor, odlažemo ih na stranu i postupak ponovimo s preostalim lignjama. Vruću gril tavu pokapamo sa malo ulja. Na nju stavimo peći nadjevene lignje i pećemo ih sa svih strana. Važno je znati da prije upotrebe svježe lignje u hladnjaku možemo držati 2 dana, a odmrznute treba iskoristiti odmah. I nakon 10 minuta lignje su gotove, ugasimo vatru, odložimo ih na tanjure. Pokapamo sa malo estradivičanskog maslinovog ulja. Tanjuru krasimo s listićem svježeg bosiljka i uz ovo jelo preporučam crno vino Merlot. I to je to. Dobar tek!